Hrvati iz Chicaga u posjetu slici Hrvatske. Ispred doma HRT-a hrvatski folklor na američki način. Hrvati u Švicarskoj, slika Hrvatske, pratila ih je u molitvi na hodočašću u Einsiedelnu. New Look Croatia obilazi svijet. Retrospektiva, potomak iseljenika iz Argentine, gost u slici Hrvatske. Poštovani gledatelji, dragi Hrvati diljem svijeta, dobrodošli u sliku Hrvatske. Suverenitet Republike Hrvatske neotuđiv je, nedjeljiv i neprenosiv. Granice se mogu mijenjati samo odlukom Hrvatskoga sabora. U Republici Hrvatskoj jamči se ravnopravnost pripadnicima svih nacionalnih manjina. To su citati iz Hrvatskog ustava, a podsjećamo na njih zbog nedavnih izjava srbijanskog predsjednika koje su podignule popriličnu prašinu. Nama su zanimljive i reakcije hrvatskih političara. Pripremili smo kratak podsjetnik. Nikolić je rekao, i ja citiram bukvalno, to je zato što je Vukovar bio srpski grad. Nemaju šta tamo Hrvati da se vrate. Na kraju podsjetnik na činjenice. Vukovar je bio i Vukovar jeste i grad Hrvata i grad Srba. I Vukovar je grad u kojem žive i Hrvati i Srbi i tako treba biti. Izjava hrvatskog političara Milorada Pupovca, koju je moj kolega novinar najavio rečenicom za kraj činjenice, zanimljiva je zbog više razloga. Pitanje državnosti, suvereniteta i državnog uređenja očito je pobrkao s nacionalnošću. Uostalom, to je i diskriminacija, jer u Vukovaru žive i pripadnici drugih etničkih manjina, ne samo srpske. Ako hrvatske državljane nazivamo Hrvatima, Srbima, Mađarima, Njemcima, Talijanima itd., ne postoji li bojazan da više neće znati kojoj državi pripadaju? Jedan kolumnist duhovito je primijetio. U Vukovaru može živjeti koliko hoćeš Kineza. On je i dalje hrvatski grad. Na čemu se onda u Hrvatskoj zapravo zasniva državni poredak? Sugovornici iz naše prve reportaže čini se tih problema nemaju. Riječ je o skupini iz hrvatske škole Kardinal Alojzije Stepinac iz Chicaga. Imaju dvojno državljanstvo i kažu da se nigdje ne osjećaju strancima. U Hrvatskoj se osjećaju kao Hrvati, u Americi kao Amerikanci. Bilo nam je veliko zadovoljstvo ugostiti ih na HRT-u. Nema dvojbe, dolazak naših dragih gostiju na HRT nikoga nije ostavio ravnodušnim. Naši novinari raspitivali su se tko to pleše na travnjaku ispred zgrade, a kolege iz Večernjeg i Podnevnog dnevnika toga su dana kao šlag na kraju svoje emisije završili ovako. I za kraj nekoliko kadrova iz doma HRT-a. Gdje je bilo posebno veselo. Na poziv našeg međunarodnog programa Slika Hrvatske u posjet nam je došlo 60-ak mladih američkih Hrvata iz Chicaga. Izvedbom Međimurskog kola ispred zgrade HRT-a pokazali su kako se hrvatska kulturna baština čuva i u prekooceanskim zemljama. Don't speak Croatian. I do speak a little Croatian, but mostly just, you know, here and there, not, you know, fluent or anything like that. But you sing Croatian, don't you? Yes, I do. I love Croatian music. Amazing. Na visokim temperaturama vrijedni su folkloraši svoj nastup ponavljali čak 4 puta, kako bismo ga snimili iz svih kutova. Ne bismo ih možda tako mučili, ali njihova voditeljica Anđela rekla nam je da, samo neka plešu. To nam je izvrsna prilika da vježbamo. Naime, čekali su ih nastupi u Velikoj Gorici i na Đakovačkim vezovima. Nama se činilo da im vježba više nije potrebna. Što vi mislite? Cijelo Međimursko kolo u izvedbi plesne skupine Stepinac iz Chicaga možete pogledati na našoj web stranici. Nakon kratkog predaha i druženja vodili smo ih u obilazak HRT-a. Budući da se iz dnevničkog studija upravo emitirao dnevnik, taj smo dio preskočili. Od svega kažu, najviše im se svidio Studio 10, u kojem je, u istinu znakovito, bila scena za emisiju Volim Hrvatsku. Želim biti doktorica za djecu, najviše volim djecu, zato i studiram biologiju, a uz to valjda i familiju jedan dan. Puno djece to isto obožavam i ovdje doći opet u Hrvatsku da dobim državljanstvo i da imam mjesto ovdje doći kad god hoću. My grandma is from Croatia and my grandpa's parents were from there. Zašto plešete folklor?
jer mi se sviđa i to mi je u srce, pa volim plesat kolo. Kad se budete jednog dana ženili, biste li volili da je cura iz Hrvatske, da je Hrvatica, ili vam je baš apsolutno sve jedno? Volio bi da je bila Hrvatica. Jeste prvi put u Hrvatskoj? Ovo mi je treći put. Zapravo sam mislila za fakultet doći, ali nije to ispalo tako da bi mogla sada, ali voljela bi živjeti u Hrvatskoj. What are you going to do for living when you have finished school? Ne znam. Ne znam još. Somewhere was science. Somewhere in a field. Volim kao ove hrvatske pjesme svirati i kao pjevat. Eto, nešto radi. A u mene prvo su me gurali da radim, pa dan sam zavolio. Ja već u fakultet idem, ali ja još ostao godinu dana samo da idem na turneju. To je moje želja. Gdje su ljepše cure, u Hrvatskoj ili u Čikagu? U Hrvatsku, bez pitanja. Hrvatska. Braća su vam rekla da su cure ljepše u Hrvatskoj nego u Americi. Kakvi su dečki? Bolje su u Hrvatskoj. Da, sigurno. 100%. Do you feel like a foreigner? Neither, yeah, nikada, neither way. Neither way? Yeah. U Americi, kao, ne znam, u Hrvatsku, kad sam u Hrvatsku, ja sam kao Hrvatica i kad sam u Americu, u Ameriku, ja sam kao Amerikanka. Koliko dugo plešeš folklor? Za, mislim, 6 godina sada. Uh-huh. I zašto plešeš folklor? Zato mama voli. Je li ti voliš plešeš? Volim ja, ali mama voli puno. Dobro, Ante, ne znam što bi te još pitala, lijepo bi s tobom razgovarati, ali moram ići dalje. I talk to you all day, this is beautiful. Really? Yeah, thank you very much. Hvala ti lijepa i lijepo uživaj u Hrvatskoj. Hvala puno. Prošli je mjesec, barem što se tiče vjerskog života Hrvata u Švicarskoj, bio u znaku najvećeg tamošnjeg hodočašća Crnoj gospi u Einsiedelnu. Zahvaljujući aktivnim članovima tamošnje zajednice koji su snimili događaj, uspjeli smo napraviti sljedeću reportažu. Hrvati iz cijele Švicarske hodočaste u Marijansko svetište Einsiedeln već 46. godinu za redom, a tradicija je, što mnogi ne znaju, započela idejom fra Ljube Krasića. Bio je naime svjestan da će se mladi ljudi, poglavito djevojke koje su to doba u velikom broju dolaze na rad u Švicarsku, izgubiti u tuđemu svijetu. Jer za mnoge od njih je to bio prvi odlazak od kuće, odvajanje od obitelji. Bez čvrste duhovne ponude i nacionalne i vjerske svijesti i uporišta. Iskreno priznajem da je ova zajednica kroz ova 2 dana obogatila mene. Vraćam se pun pozitivnog iskustva i drago mi je zbog toga sam bio tu i vjerujem da će to iskustvo kojeg imam pomoći u onom mom svakodnevnom životu dolje u Hrvatskoj. Ja sam učesnik i prvog hodočašća u Einsiedelnu prije 46 godina. Liturgijsko slavlje i riječi preuzvišenog biskupa Mate doživljavao sam kao veliko obogaćenje. Hrvatski misionari svake godine organiziraju 3 velika, kako kažu, sve hrvatska zajednička susreta. Uz ovo tu je i rujansko hodočašće hrvatske katoličke mladeži iz Švicarske i susjednih joj zemalja, zvano Rumeni list, te okupljanje hrvatskih ministranata i zborova pod nazivom Kromin. Inače, djelovanje i duhovna skrb o iseljenicima počinje dolaskom hercegovačkog Franjevca fra Lucijana Kordića u švicarski Friburg davne 1953. godine. Veći val doseljenika iz Hrvatske slijedi 60. godina prošlog stoljeća. Danas prema prilično pouzdanim podacima u Švicarskoj živi oko 80.000 Hrvatica i Hrvata. Nekada je to bila samo jedna misija katolička sa sjedištem u Cirihu, a danas u Švicarskoj imate 12 samostalnih hrvatskih katoličkih misija. Brojevi su dakle proteklih desetljeća u porastu. Stasali su novi, mladi naraštaji obrazovanih i u tamošnjem društvu priznatih švicarskih Hrvata. U Švicarskoj, naime, rekao nam je fra Mičo, imaju pravo na dvojno državljanstvo i ističu jednako su ponosni na oba. Za kraj smo pitali kakvo je, pogotovo među mladima, raspoloženje za povratak u Hrvatsku. To oduševljenje
ja bih rekao, zadnjih godina pomalo je splasnulo od onog početnog kad 90. godina nakon što je Hrvatska došla do svoje samostojnosti, to je oduševljenje bilo veliko. U međuvremenu bojim se da to oduševljenje polako ide naniže. Čemu imamo zahvaliti, ja se nadam da se vi nećete uvrijediti, ako hoćete malo i hrvatskim medijima, koji gotovo da se natječu u tome da sve ono što u Hrvatskoj nije dobro ne vrijedi, jednostavno svedenice razvlače, donose na površinu, a toliko tih lijepih stvari, one se prešućuju kao da je to normalno. Zbog toga mnogi mladi ljudi koji ne stižu uvijek sve pročitati, sve vidjeti, koji nemaju ni vremena, pa možda ni interesa propitati se malo kako to se skupa u biti izgleda, bojim se da dobivaju lošiju sliku i da se pomalo hlade prema Hrvatskoj, što mislim da nije dobro. Izložba New Look Croatia autora Borisa Ljubičića putuje svijetom. Generalni konzulat u Subotici i Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata organizirali su je u Novome Sadu. Bila je to sjajna promocija hrvatske zajednice u Vojvodini, koja je bila posebno zadovoljna zbog toga što se izložba mogla pogledati i na Dan hrvatske državnosti. U ovoj se kući u Petrovaradinu davne 1801. godine rodio hrvatski ban Josip Jelačić. Bio bi ponosan da zna da se napokon obnavlja, jer je zub vremena uništio i krov i fasadu. Novac je osigurao grad Novi Sad, a riječ je o oko 300.000 eura. Želja je hrvatske zajednice u Vojvodini da u njoj budu smještene hrvatske udruge, te muzej koji bi bio dio turističke ponude dviju susjednih zemalja. A da bi bio dobro posjećen, dokaz je i izložba New Look Croatia, uglednog hrvatskog dizajnera Borisa Ljubičića, koja je oduševila Novosađane. Sviđa mi se, zanimljivo je da su baš motivi, kako vidim, šahovnice, predstavljena je kravata i lepo je. Lepo što ste došli do ovdje. Smatram da je to jedna velika spona kako hrvatske zajednice ovdje u Vojvodini, tako i naše matične domovine. Vjerujem da im imamo puno za pokazati, a imamo puno što naučiti i od naših sunarodnjaka koji nam i na ovaj i na slične načine mogu to prezentirati. Izložba koja je obišla cijeli svijet i u kojoj se autor oslanja na hrvatsku povijest dajući joj suvremen oblik, donijela je u Novi Sad iznenađenje za posjetitelje. Fotografiju kipa hrvatskog bana koju je snimio nakon povratka kipa na središnji Zagrebački trg, s kojega je izbivao 43 godine. Sjena bana Jelačića je postojala cijelo vrijeme nad trgom koji se zvao Trg Republike i jednog dana je taj ban i donesen i sjena se protegla po trgu. I ja sam zapravo onda tu konotirao to vrijeme u kojem je sjena postojala, pa sam sliku znao okretati i u obrnutom smjeru, tako da je ona gore u zraku, a ne drži mač normalno kao što drži, a ne na podu, jer se ona protegla cijelim trgom. I Borisu Ljubičiću velika je čast što su njegovi kvadratići konačno došli u grad s druge strane Dunava. Dobro da i ti ljudi koji možda i nisu u najboljim odnosima s nama, vide zapravo taj kontekst, jer sam primijetio recimo da hrvatski brendovi koji se nalaze na ovom tržištu ovdje nekako izbjegavaju te kvadrate misleći da oni nisu dobro došli. A radi se o tome da smo jednostavno nova država koja ima nova obilježja i ništa drugo. I zato mi se čini da je dobro da popravimo taj svjetonazor, da ne kažem politički nazor, i da zapravo ostvarimo u tom smislu određenu prezentaciju koja je čista. New Look Croatia ostvarila je velik uspjeh u rodnom gradu bana Josipa Jelačića, jer ju je vidjelo nekoliko tisuća posjetitelja. Nakon Vojvodine seli se u Dansku. U studiju pozdravljam gospodina Borisa Ljubičića. Dobar dan. Dobar dan. Gdje je New Look Croatia ili novi izlet Hrvatske već bio i kamo još putuje? Pa on je krenuo prvo susjedstvo bio u Sarajevu, pa je potom bio u Subotici, dakle manje više u lokalitetu bi se reklo i jezika i prostora, iako smo mi naravno sad nova država. Međutim, poslije se našao u Lilu, pa onda se našao ponovno natrag u Noći muzeja u Novom Sadu, ali sada se nalazi upravo u Cirihu i poslije toga putuje u Aarhus i Kopenhagen, dakle dva danska grada. Je li u planu možda izložba u nekim prekooceanskim zemljama? Pa izložbu je zapravo oformilo Ministarstvo vanjskih poslova i europskih integracija. Ona putuje na razne zahtjeve naših veleposlanstava ili konzulata. A neki puta, kao što je bio recimo Lille, gradova koji nešto organiziraju, ili Aarhus koji ima festival sjevernoeuropskih zemalja. Prema tome, ona je jedan širok projekt koja dodiruje politiku i kulturu na specifičan način i putuje neodređeno,
Ja volim zapravo kada se u publici nađu i jedni i drugi, pod jedni i drugi, mislim, nešto nacionalnog korijena Hrvata koji se nalaze van Hrvatske i naravno stranaca koji žive u toj zemlji ili tom gradu. Da, to je vaša poznata promocija Hrvatske u svijetu. Vaš je rad uvršten, ja to moram pročitati jer je meni to nevjerojatan podatak, među 100 najboljih plakata svijeta cijelog prošlog stoljeća. Dakle, to zvuči jako dobro, ali istodobno teško je si zamisliti. Dakle, to je razdoblje od 100 godina, od 1900. do 2000. Od 100 radova vaš se našao u tome. Evo, recite nam nešto. Pa, to je jedan zanimljiv izbor. Radi se o tome je li da je 100 godina pokriva 100 plakata. Dakle, tu se poravnavaju brojevi, da tako kažem. Međutim, znamo zapravo da je iza nas 20. stoljeće, da ovo stoljeće nismo još dovoljno zakoraknuli, a da to govorim zato što nosimo iz onog stoljeća razna sjećanja pa i traume. Dakle, imamo dva velika svjetska rata, imamo razne događaje koji su se odvijali i tako dalje. I na kraju tog stoljeća imamo eto i rat u bivšoj državi, zapravo agresiju na Srbije i Jugoslavije ondašnje na Hrvatsku. I evo ja držim tu knjigu u ruci. Ona je i mene iznenadila. Ja sam ju slučajno našao, da tako kažem, u Cirihu gdje je upravo izložba. Ova moja New Look Croatia. Dakle, dao mi ju je direktor muzeja. I ona obuhvaća najbolje primjere dizajna, ali u neku ruku je to i presjek povijesti tog stoljeća. Da, tu su mnogi poznati plakati, ovo sad ovi umjetnički, preletili ste ih. Da, da, imate ovaj Toulouse-Lautreca, naravno, ne. Evo ga tu je, Bonara i tako dalje, imate, ali imate naravno i Hitlera u slici, imate Staljina u slici, imate ovoga Kennedy-a. Sve što je obilježilo 100 godina cijeloga svijeta. Evo, recimo, tu je Staljin, da, sve što je obilježilo 100 godina i ovaj, i Na kraju, naravno po broju i po redoslijedu, a i po događajima, je pojavila se Hrvatska, i to Hrvatska u jednom već poznatom plakatu kojeg sam ja doduše ovdje već i objašnjavao, ali mi se čini zapravo da je jako važno da je ona tu ovaj predstavljena kao događaj jednog stoljeća. Dakle, zadnji plakat u knjizi, stoti jubilarni je vaš. Je Hrvatska. Duhovito je da tu piše, recimo, u knjizi piše rujan, iako oni ne znaju što to znači, jer imamo i specifičan naziv za jezike, zatim piše nasa djeca, to su naša djeca, to je tiskara, piše da se ne zna ko je tiskao i naravno piše ime autora. Dakle, to su oni uzeli sa plakata, ja nisam zapravo ni znao da će to biti i zato ću taj plakat još jednom jasnije pokazati, iako smo ga vidjeli. Naime, on više nije zapravo dizajn ili samo dizajn. On je zapravo jedna politička slika cijelog vremena i u njemu naše, eto, Hrvatske kakva je bila u tom vremenu. Dakle, ja sam to već govorio da smo zapravo željeli Hrvatsku, da smo dobili Hrvatsku. Možda je važno reći i to da sva događanja koja su bila, jeli, recimo, u prošlom stoljeću, kao što je, ne znam, i ta Jugoslavija koja je postojala, pa i njen glavni lik o kojem se puno govorilo, njega unutra nema ili tako nešto. Dakle, ovo je jedini primjer koji zapravo određuje da smo mi u tom stoljeću bili. I možda mi je još draže što zapravo smo bili na kraju Hrvatska. Dakle, kroz stoljeće smo prošli na jedan specifičan način. Imate Versajski sporazum, pa imate 18. godinu, pa imate Kraljevinu Jugoslaviju, pa imate, ne znam, antifašizam i sve drugo što se događalo u vrijeme Drugog svjetskog rata. Pa onda ali imate, točkica na i? Da, točkica na i je došla 1991. godine, kada je došlo do agresije i kada je zapravo Hrvatska stala jasno u svoju odbranu i danas zapravo imamo svoj prostor i svoju državu. Evo, ja vam čestitam stvarno, iskreno. Ovo je velika pohvala vama i vašem radu. Pogotovo ako niste ni znali da ste uvršteni, a uvršteni ste tako prestižno društvo. Ja bih ipak ponovio da zapravo se tu radi u jednom radu koji pripada nama svima, i po nazivu i po događajima. A ja sam zapravo tamo bio, recimo tako, jedan katalizator da se taj materijal nađe tu, iako nisam utjecao. Dakle, ja sam napravio jedan plakat koji je bio iznimno primijećen, iako se zapravo nikada ne da pravilno prevesti na jezike ova deformacija. Dakle, ne piše HRV, nego piše KRV. Blood. Ali sam ja nastojeći kapljicama krvi, koje su zaista bile i prave, uvjeriti druge što se zapravo dogodilo.
Evo, još jedna sezona iza nas. Ovom prilikom još jedan put hvala što ste nam tako redovito gost, komentator. Ja bih zamolila kolegu evo u studiju da mi doda vrećicu. Pripremili smo vam jedan mali dar. Mislim dar, to zapravo vama pripada. Jer to je majica Hrvatske radiotelevizije sa vašim logom. Evo da vidite kako je to naša služba iz marketinga oformila za naše djelatnike. Evo, izvolite sami. Pogledajte. Hvala lijepa. Pa možete malo možda i prokomentirati kako vam se sviđa dizajn majice Hrvatske radiotelevizije. Dobro, lijepo. Dizajn Hrvatske radiotelevizije majice. Sad ću ja reći nešto što možda vi ne znate. Ja sam tu majicu dizajnirao. Pa ja vam... Aha, majicu? Da. Ona se nalazi u priručniku grafičkih standarda i tako je preuzeta. Dakle, radi se o ove tri linije u kojima je najduža linija Hrvatska. Nešto kraća je naravno radio i najkraća je televizija. I to postoji na ovom logo u kojem se nalazi od traga. I zadovoljni ste kako je ispala majica? Pa, majica je zaista zanimljiva i neobična i mislim da ju vaši djelatnici mogu nositi sa ponosom, jer je ona eto specifična, dakle ima lice i leđa. Lice doduše svak ne razumije i to je zapravo jedna anegdotska kombinacija koju ja često koristim, a na leđima se zapravo vidi tko to je. Evo. Još jedan put hvala što ste bili gost i doviđenja. Hvala lijepa. U proljeće 2009. godine u Slici Hrvatske emitirali smo priču o Srećku Majeru. Poslao nam je tada prekrasno pismo i glazbenu želju, a razgovor s njim obogatio nas je za još jednu priču. Priču iz Hrvatske o emigraciji. Pola godine kasnije, junak iz naše priče zauvijek nas je napustio. Ponovit ćemo reportažu iz 2009. kao uvod za razgovor s njegovim sinom Branimirom. Srećko Majer rođen je 1953. u Argentini. Otac mu je iz Vukovara, majka iz Trogira, točnije iz Segeta Donjeg. Godine 1942. njegovoj majci, Tonki Zulim, umrli su roditelji. S 15 godina, kao najstarija od petero djece, preuzela je brigu o obitelji. Napustila je Trogir i sa svoje tri sestre i bratom, koji je imao tek 3 godine, pobjegla je u Vukovar. Najmlađa sestra i brat ostali su kod časnih sestara u Vukovaru, a Tonka je počela raditi u tvornici u Borovu. Ondje je upoznala svojega supruga, Srećkova oca, Josipa Majera. 1945. Josip Majer i Tonka Zulim prošli su Blajburg, te tri godine bili u logoru u Fermu. Josip Majer, kao mladić od 28 godina, pozdravio se s majkom i nikada je više nije vidio. Sa svojom suprugom i najstarijom kćeri, nakon napuštanja logora, emigrirao je u Argentinu. Prvih su godina živjeli u teškim uvjetima, u takozvanim izbjegličkim barakama. Josip Majer umro je u svojoj 53. godini. Srećko Majer danas je uspješan stomatolog u Buenos Airesu. Sa svojom suprugom, Jadrankom Tadić iz Livna, ima dvoje djece. Ne razmišljaju baš o odlasku iz Argentine. Jedino njihov 19-godišnji sin, kažu, stalno sanjari o povratku u Hrvatsku. Posjetili su Hrvatsku, obišli su mjesta koja su obilježila život njihovih roditelja. Bili su u Trogiru, Vukovaru, Zagrebu, Livnu. U pismu koje smo dobili od Srećka Majera stoji među ostalim i ovo. Prvi put sam upoznao lijepu našu godine 2007. Baš je lijepa. Uvijek sam sumnjao kada bi mi moji roditelji govorili o Hrvatskoj, ali meni se čini da nimalo nisu pretjerivali. Uvijek pratim program Slika Hrvatske i Hrvatski radio. Moram vam čestitati na emisijama, jer mogu vidjeti Dnevnik, Otvoreno, Nedjeljom u 2 i tako dalje. Sliku Hrvatske prati i moja sestra koja živi u Kanadi. Lijep pozdrav svim Hrvatima, Hrvatskoj televiziji i radiju i vama urednice. Nastavite kao i do sada. Pozdrav Srećko Majer iz Argentine, Buenos Aires. Kada smo ga pitali koja mu je najdraža pjesma, dugo je razmišljao. Na kraju je rekao da mu je lijepa pisma Ribari od Vinka Coce. Vinko Coce je iz Segeta Donjeg, baš kao i njegova pokojna majka. Prije jutra ribari se bude, more zna njih, more zna te ljude. Prije jutra u zoru, galebima na moru,
poštama sunce čekaju. U studiju pozdravljam Branimira Majera iz Buenos Airesa. Dobar dan i dobrodošli u Sliku Hrvatske. Dobar dan. Evo, gospodine Majer, vi ste rođeni i odrasli u Argentini. U Argentini. Sad ste prvi put u Hrvatskoj. Da. Ostaćete 8 mjeseci i čak razmišljate o tome da ostanete zauvijek. Što vas je na to potaknulo? Prvo, trebam vidjeti sve Zagreb, ne? Sve Hrvatska. Volim puno ova zemlja. Ja kad sam bio manji, uvijek sam htio poznati gdje su moji korijeni, ne? Vida, vaka. I sad ne mogu vjerovati, ne? Sam tu i ništa. Recite. Ne, ne. Vaša majka i vaše dvoje braće su ostali u Argentini. Jel oni razmišljaju o dolasku u Hrvatsku? Da, hoće. Su malini. Le fali još malo, završiš škola, no? I nešto više, ali da, hoće. Čime se bavite? Što ste po struci? Što radite u Argentini? U Argentini, oni sada su u škola. Ja sam radio 2 godine i 3 mjeseca. I moja mama isto radi tamo. Ništa. Kakvi su vam dojmovi? Evo, rekli ste da ste tek bili samo u Zagrebu. Što vam se za sad najviše sviđa u Hrvatskoj, u Zagrebu? Sada ja volim sve, nema nešto da volim više. Ali trebam gledati sve, me fali još. Nešto malo sam bio u more, ne? Ali sve, sve. Mentalitet ljudi, kada usporedite Argentinu i Hrvatsku, kako biste to ocijenili? Kako je mental? Mentalitet, ljudi, da. The nature of the people. Da, tamo? Da, Argentina kontra Hrvatska. Ne, oni voli puno Hrvatska. Moji prijatelji, familija, moji prijatelji isto, puno. I oni su bili tu. Su napravio Kroatikum, ja isto ova godina napravim ovo. I no, tamo se voli puno zemlja od Hrvatska. Kakvi su vam planovi? Gdje se vidite za 10 godina? I 10 godina... Može tu, može Argentina, ne znam. Ali... nešto zaraditi, rad, ne? I sa studira isto nešto. Ali mislim da za 10 godina može opet doći tu, ne? I ništa. Za kraj bi se kratko vratila na uvodnu reportažu, malo o vašem ocu. Je li vas on odgajao u hrvatskom duhu, pa možda i kroz taj obiteljski odgoj majke i oca, da ste zbog toga, evo sada, 2012. odlučili doći u Hrvatsku? Da. Kako vam je otac pričao o Hrvatskoj? Kako smo pričali o... Kako je vama tata? Da. What's the way your father told you about Croatia? Is it the reason you came to Croatia after all? Mi je dao puno video, ja sam bio puno video, on mi je govorio puno od sve. Gdje on je bio, gdje su svoju mama i tate, ne? On je bio tamo, mi je pričao od Trogir, kad je bio Vukovar. I on mi je rekao da, ja sam mislio da ne može biti najbolje, ne? Ali sada kad sam tu vidim da za mene je još bolje od koja ja mislio. I on me govorio jako dobro od Hrvatsku, od familija, obitelji, ne? Prijatelji isto. I ništa. Eso. Odlično. Dragi Branimire, mi vam želimo svu sreću svijeta. Puno hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala tebe i sve ova televizija. I na, velik pozdrav moji familija tamo u Argentini i prijatelji. Okay, hvala lijepa. Hvala. Evo, poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Želimo vam ugodan nastavak ljeta, svima u Australiji, podnošljivu zimu. I, dragi Hrvati u dalekome svijetu, nikako ne zaboravite. I vi ste Slika Hrvatske. Bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.